Urtika je bila jako uspješna i onako je pobjedio najgori, tako da kaj, dobili smo kaj smo htjeli. Reci. A dobili smo zabavni od vas. Kaj velite? Da smo zabavni od vas. Ja se ispričavam, ako je to zabavno, onda je to jedno tužno zabavno. Recite. Bili ste sa najgorim, kako ga nazivate, u utrci. Jeste vi spremni, evo, ako vi možda preferencijalno uđete, jeste vi spremni surađivati sa gospodinom Milanovićem kao premijerom? Pa ja bih sve ponovio što je Viktor rekao. Ne? Prvo da vidimo mi taj program, da vidimo kud te rijeke pravde teču. Jel teču prema Remetincu ili teču prema podrumu u Slovenskoj? A gdje teku rijeke Andreja Plenkovića? Pa te idu prema Remetincu, to je ziher. Znači, ne vidite da biste možda dali ruku svoju, ako je osvojite u Saboru, da biste digli ruku za primjerice neku koaliciju koju predvodi Andrej Plenković? Radite ono upravo što čemu se Andrej Plenković i Zoran Milanović najviše ovoga vesela, a to je da tražite da se svrstamo u neke u tabora. Pa mislim da je Viktor tu taj koji pokazuje da postoji alternativa. Ja želim vjerovati u ovu alternativu i želim da ovoga birači biraju alternativu. Pa mislim da i sam grad Oroslav je primjer da se, mi se u Oroslavu nismo svrstali nigde. Meni su mnogi moji kolege rekli, moraš iti s nekim. Daj mu posao, daj mu zaposle nekoga i riješi buš problem. Pa to je naš problem. Mi u Oroslavu imamo koaliciju SDP-a i HDZ-a koji su godinama jedni po drugima pljuvali, tukli, danas surađuju. Samo zato jer se više ne krade. Zato jer grad diše, jer plaća svoje obveze, zato jer nama radove rade izvođači iz cijele Hrvatske, jer se može svako javiti na natječaj. Nama se na natječaj pročelnika, primjerice, javilo 13 kandidate iz cijele Hrvatske. Sa otoka, iz Zagreba, iz Zlatara, od svih. I to je ono kao je moja prednost. Nisam ovisan o nekom. I vozi staru Škodu i kad uđe u Sabor promijeni u auto. Možemo li očekivati kampanju opet satire i gospodine Juričan? Pa, Viktor je užasno ozbiljan lik, tako da ja ću preuzeti sve ovo drugo na sebe.